Ja sam Ljuta Muhidin iz Mostara. Po zanimanju sam penzioner. Već 30 godina redovan sam igrač TV Binga i Lota. Vjerovatno ima igrača koji duže igraju od mene, ali mislim da nema igrača koji za tih 30 godina imaju sve listiće u svojoj arhivi kao što ih imam ja. Kad igram, ne bacam, ostavljam u arhivu. Da se posjetim, fino mi je, bilo je dobitaka. Najveći dobitak mi je bio 2016. godine, 2990 km. A pored toga bilo je i drugih manjih dobitaka i imam sve u arhivi koliko sam dobio. Posljednji veliki moj dobitak je bio putovanje u Rim. S obzirom da sam u godinama, ja sam to prepustio mojoj kćerki i zetu. Pošto vodim evidenciju koliko sam uložio, koliko sam dobio, mogu vam reći da sam u dobitku. Ja igram iz zabave, ali kad dobijem, ne ljutim se. Lutrija Bosne i Hercegovine se zahvaljuje na dugogodišnjoj vjernosti koju nam pružate i igrate klasične igre Lutrije Bosne i Hercegovine. Ovo je simboličan jedan poklon od Lutrije Bosne i Hercegovine i želimo vam da u budućnosti osvajate još više dobitaka i da se ponovo sretnemo nekom boljom prilikom. Hvala vam lijepo i veliki pozdrav Lutriji Bosne i Hercegovine. Sve najbolje.